hrvatski ljudi. Osim toga imamo naravno i novi izazov na Bliskom istoku. Dakle, sve su to rizici na koje se Hrvatska u našem mandatu spremala i sprema odgovoriti kao na sve ostale vanjske krize i šokove. Što se tiče migracija, o tome govorimo, kao što sam kazao, 7-8 godina i u našem izričaju se ništa ne mijenja. Dakle, sve ono što sam i osobno kao ministar govorio kad je u pitanju ta kriza na samom početku mandata i danas nisam promijenio niti jedan stav, ne samo govorimo o hrvatskoj javnosti, obraćanju hrvatskim medijima, već prije svega i onima u Europi, kolegama iz drugih država članica Europske unije i europskim medijima. Nije to bilo pogotovo izvan Hrvatske uvijek jednostavno tumačiti, jer smo se suočavali sa nizom nerazumijevanja, sa nizom neutemeljenih optužbi na rad hrvatske policije. Sve smo to uspjeli objasniti zbog toga što su činjenice od prvog dana bile na našoj strani. Sama potvrda ovoga što govorim došla je u vidu ulaska Hrvatske u šengenski prostor, zbog čega smo morali ispuniti cijeli niz uvjeta, 281 konkretni uvjet za ulazak u Schengen i konsenzus svih država članica. Neki bi danas htjeli reći da je to jednostavno, da bi to i neka druga vlada, ja odgovorno tvrdim da ne bi, zbog toga što znamo što su radile vlade na tom planu prije nas, nisu došle ni u poziciju da ispune prvi uvjet, a kamoli 281. A iz javne rasprave koja traje ovih dana, kad vidimo što opozicione stranke koje pretendiraju na preuzimanje vlasti, što je u izborima i ovoga resora, vidimo jedno potpuno lutanje, jedno potpuno nerazumijevanje što je kontekst te krize, što su norme kojih se treba pridržavati kad je u pitanju nacionalno zakonodavstvo, pogotovo europsko zakonodavstvo, međutim mi se time ne opterećujemo, nemamo ni vremena pratiti sve te nebuloze koje se stiju po hrvatskom javnom prostoru, jer mi moramo raditi, moramo provoditi europsko zakonodavstvo, moramo biti aktivni u stvaranju novog europskog zakonodavstva, nešto o čemu oni iz svega onoga što govore na ovu temu jednostavno nemaju ali nikakve veze, nikakve saznanja, ništa ne čitaju, a i ono što pročitaju shvate slučajno ili neslučajno pogrešno, pa onda govore o socijalnoj pomoći nezakonitim migrantima u Hrvatskoj, zbog koje oni dolaze. Možete zamisliti nekog Afganistanca ili osobu iz Bangladeša koji je čuo da se mjesečno u Hrvatskoj može dobiti 20 eura, pa je zbog toga odlučio se otisnuti na daleki put, žrtvovati i riskirati vlastiti život da bi došao do naših 20 eura. Ali svašta vi možete danas čuti u tom javnom prostoru i s obzirom na količinu tih neargumentiranih stava, jednostavno je teško voditi konstruktivan i argumentirani dijalog. Čak otišla u krivo, nisu izdržali do kraja rasprave i pola njih nije ni glasovalo primjerice protiv tog izvješća. Međutim, kao što sam kazao, mi u ovom sektoru iz dana u dan unapređujemo sustave, cjelokupni sustav svega onoga što ulazi pod pojam domovinske sigurnosti, a to je i modernizacija policije, i modernizacija vojske,
i vatrogastva, civilne zaštite, svih drugih službi. I to radimo ne samo ovih 8 godina, već radimo i ovih dana. I ovih dana smo potpisali ugovor sa kanadskom tvrtkom The Helen za nabavu dva nova kanadera. Bili smo jedna od onih zemalja koja iz vlastitog iskustva gurala tu priču na razini Europske unije, jer su se kanaderi prije više godina prestali proizvoditi i shvatili smo da će ta proizvodnja nečega što nam je presušno bitno kad govorimo o šumskim požarima se moći nastaviti jedino ako tvrtka koja je kupila prethodnog proizvođača Bombardije nastavi sa proizvodnjom, a to s obzirom na hrvatske potrebe sigurno nije bilo dovoljno, tako da smo skupa sa komisijom pokrenuli akciju, dobili sve mediteranske zemlje koje se suočavaju sa šumskim požarima, ljetnim požarima na svoju stranu i došli smo do narudžbe od 20 zrakoplova, što je za sve te zemlje zajedno, što je onda bilo dovoljno da Kanađani krenu i nastave sa proizvodnjom kanadera. Također smo aktivni i na svim drugim segmentima našeg međunarodnog djelovanja. Ja sam jučer bio u Opatiji, tamo smo dali certifikate policijskim službenicima, tužiteljima i carinskim službenicima iz regije Zapadnog Balkana. To je projekt Partnerstvo za obrazovanje koji provodimo zajedno sa vladom Sjedinjenih Američkih Država. Tu je bilo nekih 14 predavača iz Sjedinjenih Država, 6 iz Hrvatske, a polaznici su bili ljudi iz zemalja, kao što sam kazao, Zapadnog Balkana, od Srbije, BiH, Kosova, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, što samo govori o tome kako smo se u sigurnosnom području pozicionirali na međunarodnoj sceni.